prije nekog vremena susretnem svećenika, poznanika iz mojih mlađih dana, a na njegovoj župi sestre kćeri Bože ljubavi. Pitam ga: župniče, kako sestre? A on meni odgovara: ma kakve sestre, nego bake Božje ljubavi. Pa kažem: kako to? Sve ostarile. Ostarile sve. Pa kažem: što onda misliš, ne treba pitat kako su ni što one rade. Evo vam današnjeg evanđelja. Starac Šimun i starica Ana, proroci jedan i drugi. I k tome ne samo proroci, nego ljudi koji u svojoj starosti imaju osjetljivosti nutarnje za Boga i njegovo. Ne samo to da imaju osjetljivost, nego od toga Božjeg žive, Božje u punini iščekuju, Božje svjedoče i nemaju drugo, ne znaju za drugo. Odmah bih s vama htio zaključiti, drage sestre redovnice, da nije stara od vas ona koja ima puno godina, nego čiji je duh, čije je srce postalo neosjetljivo. A osobito ako je postalo malo ili nikako osjetljivo za Boga. Evo vam danas dana Bogu posvećenih osoba, na koji pokušavamo zajedno s cijelom crkvom po svem svijetu zaustaviti se pred otajstvom Isusova prikazanja u hramu. Pa onda na temelju toga otajstva Isusova hvaliti i slaviti Boga što je vas na poseban način uključio u to otajstvo prikazanja. Jer htio bih samo kratko zajedno s vama, a i zajedno s vama svima drugima ponoviti. Čovjek ne može drugačije živjeti nego sebe nekome ili nečemu za nešto položiti, sebe prikazati za nešto, darovati za nešto ili za nekoga. Kad netko prikaže, daruje sebe za Boga, onda je učinio najsnažniji korak. Naravno, to se ostvaruje posebno u redovničkom zvanju, posebno u duhovnom zvanju. Ali svaki čovjek u bilo kojem zvanju pozvan je živjeti to isto prikazanje. Postoji Isusovo prikazanje koje je jedinstveno i neponovljivo. On, Sin Očev, postao jednim od nas. Uvjerava nas pisac poslanice Hebrejima u današnjem drugom čitanju da je On, Sin Boži, utjelovljenjem svojim postao naše krvi i našega tijela. Prihvatio sve naše, postao sav naš, da bi nama omogućio da mi postanemo cjelovito Boži. I zaista je pitanje, je li se naše prikazanje, naša darovanost, naša posvećenost ograničava samo na neke naše ljudske djelatnosti? Pa mi obično kažemo da se jedan znanstvenik po svema posvetio znanosti. Postoje oni koji su se po svema posvetili bolesnicima, oni koji su se u braku posvetili muž ženi, žena mužu, pa onda mogli bismo tako dalje nabrajati. U svim tim našim zvanjima i stanjima moguće je živjeti osnovnu svoju prikazanost i posvećenost Bogu. I kad netko tako živi i nastupa na pojedinim razinama života, onda se događa sasvim posebna povezanost s otajstvom Isusova prikazanja Otcu od početka, od rođenja pa do kraja, do križa, do vjernosti Otcu na smrt.
u tom tajstvu Isusova prikazanja Otcu i poslušnosti njegove Otcu do kraja, do usmrt, Bog je smislio preobrazbu našeg ljudskog postojanja i u toj preobrazbi je vidio svakoga pojedinoga od nas kao uspjelog, najuspjelijeg čovjeka, najuspjelije svoje stvorenje. Otmemo li se svojim nekim načinom života tom prikazanju Isusovu Kristu za nas, Otcu, i otmemo li sebe iz toga kruga Božjega dijela, ostajemo zapravo na nekim svojim malim razinama života, a šanse velike uvijek iznova i ponajprije u Isusu Kristu. To su prepoznali dvoje staraca u današnjem evanđelju. Najprije starac Šimon. On, evanđelist, zapisuje da je objavio mu Duh Sveti, pa onda drugi puta Duh Sveti bijaše na njemu, on tek u svjetlu Duha Svetoga, starac Šimon, prepoznaje tko je Isus Krist i on vidi da Marija, majka njegova, nosi na rukama ne bilo što i bilo koga, maleno dijete, ali ona nosi na rukama svjetlost na prosvjetljenje naroda. Dakle, on, Isus Krist, prepoznaju ga oči srca starca Šimuna, jest svjetlo za čovjeka. Treba li vam, molim vas, opisivati kakav sve mrak može zahvatiti nas pojedince, a onda obitelji, a onda narod, a onda i čitav svijet. Mi smo svjedoci ovih tjedana i mjeseci zaista nekoga mraka koji se navlači diljem svijeta, pa se osobito očituje kroz one ratove besmislene u kojima pogibaju toliki ljudi i razaraju se mnoga ljudska dobra. Prepoznati u takvom svijetu svjetlo kao svjetlo Isusa Krista, u tom mraku nemoći naših sebičnosti, pohlepa, gubitništava, prepoznati Isusa Krista kao vlastito svjetlo i svjetlo za sve narode, pa se obnoviti u povjerenju u njega, pa njemu još jedan put prikazati, predati sebe, to su vam pravi koraci baš na tragu Šimunovu iz današnjeg evanđelja. Molimo zato za svakoga pojedinoga od nas, ali osobito molimo za vođe naroda, za upravitelje država, da do njih dopre Božje svjetlo, do njihova srca, u kojem će prepoznati dostojanstvo i veličinu čovjekovu koji su se obznanili, koje je Bog obznanio u Sinu svome Isusu Kristu. Pa da se svi zajedno na ovoj zemlji, dok ima svakoga pojednoga od nas, zauzimamo za to dostojanstvo. Živimo u tom dostojanstvu i od tog dostojanstva. I trudimo se svima drugima poštovanjem svojim, ljubavlju, osiguravati da drugi žive u tom dostojanstvu. To je ono što je moguće u Isusu Kristu ako mu povjerujemo prosvjetljenim očima srca, kao što je to bio starac Šimun, pa ga je on uzeo na svoje ruke, a još više ga unio u svoje srce i od njega živio. Nema starosti duha kad je naš duh ljudski oživljen tom prisutnošću Isusova, Božjega duha. On je duh životvorni, duh koji pobjeđuje i samu smrt. Budimo večeras starac Šimun. A onda približimo se i starici Ani. Dakle, ona je, opisuje je sveti pisac,
kao udovicu koja je sebe prepoznala tko je u tom stanju udovištva, prepoznala svoje dostojanstvo i veličinu baš u hramu. Ona u hramu postovima i molitvom danju i noću služi Bogu. Nikad vam se ne zna je li mi kad služimo Bogu više služimo njemu ili tada Bog više služi nama. To vam je ta uzajamnost veličanstvena. Bog koji voli čovjeka i želi ostvariti u njemu puninu, dostojanstvo, pobjedu života. I čovjek koji prepoznaje tu mogućnost u Bogu, pa mu služi, pa ga zahvaljuje. Kakva starost, to je mladost, čin jedne žene, budna duha, koji prepoznaje, koji vjeruje, duh koji se klanja, duh koji zahvaljuje, duh koji živi, u kojem zahvaća i po kojem zahvaća smisao našeg postojanja, upravo ono što je u Bogu i od Boga došlo u nas. Želio bih samo još jedno. Čujemo u današnjem prvom čitanju navješta prorok Malahija dolazak nekoga u hram, a Božijega mora biti Božji, ko će moći očistiti hram od njegovih nečistoća i uspostaviti pravo štovanje Bogu, zahvaljivanje Bogu. To je ulomak iz male knjižice proroka Malahije, koja je zadnja knjiga Staroga Zavjeta. Nije beznačajno. I upravo taj prorok Malahija vidi ne propast, ne ništavilo usred onih ljaga koje su prisutne u hramu Jeruzalemskom zbog svećenika i drugih koji su grešni ljudi. On vidi, viziju ima, to vam je vjernik, to vam je prorok, viziju onoga što je Božje. Bog je moćan, Bog hoće čistoću, čistoću hrama. I taj koji dolazi u hram, žrtvu će prikazati Bogu koja mu je po svema draga. Naravno da mi danas u Evanđelju ulazak Isusov u hram Jeruzalemski i njegovo prikazanje u hramu prepoznajemo, vidimo kao upravo ostvarenje toga što je prorok najavio. Ulazi u hram Jeruzalemski onaj koji je sebe nazvao hramom. Razorite ovaj hram, a mislio je na tijelo svoje, ja ću ga za 3 dana ponovno sagraditi, ponovno podići. On ulazi u hram da bi očistio hram, ali nakon toga što se on utjelovio kao sin očev i sin Boži, naravno da smijemo i trebamo govoriti da je on taj hram postao. Hram najčišće Božje prisutnosti među nama, jer on je sin očev oduvijek postao čovjekom u vremenu, rođen od Marije Djevice. Sva naša vjera u toj slici hrama. Sjećate se, vjerujem svi dobro, kako je sveti Pavao volio govoriti da smo mi, svaki od nas koji je kršten, hram Duha Svetoga. On hram prisutnosti Božje, da bi nas mogao uspostaviti u čistoći Božjih hramova po daru Duha Svetoga, koji smo primili u krštenju, u svetoj potvrdi i drugim sakramentima, a uvijek iznova osobito oživljava Isus taj hram našega tijela, našega postojanja svojom ljubavlju,
jačom od smrti, s križa koju primamo u svakoj svetoj misi kad on obnavlja svoju žrtvu s križa. Kakve li istine o nama s obzirom na hram? Želimo li mi biti hramovi prisutnosti Božje, prisutnosti Duha Svetoga? Vi, sestre redovnice i redovnici, s pravom govorite, s pravom ste prihvatili biti iz vjere ljudi ostvarivanja sasvim posebne karizme. Karizma je dar Duha Svetoga, ali ne dar Duha Svetoga da bi ti bilo što radio i radila, nego da biste vi svjedočile i živjele onu darovanost koju nam je Bog povjerio po vašim utemeljiteljima, onu karizmu, ali uvijek za izgradnju tijela Kristova, za izgradnju crkve. Eto, to je izazov. Crkva je također s pravom nazvana hramom. I vi u tom hramu svojom karizmom Duha Svetoga imate poslanje izgrađivati taj hram. Sveti Pavao se ponešto mučio sa svojima onima u Korintu, gdje je postojalo puno karizmi, puno toga sposobnoga, lijepoga, ali onda međusobno se podijelili, dapače sukobili. Pa im Pavao tumači u drugoj poslanici Korinćanima: zar ne znate da ste i prije nego li ste kršteni, postali kršćani, imali neke posebne darove? Ali sigurno se zna da to što ste živjeli prije nego li ste postali kršćani nije od Duha Isusova, nego ovo sada nakon krštenja od Duha Isusova, i služi, treba služiti izgradnji crkve. Ukoliko ne služi izgradnji crkve, nego nečem drugom, nije od Duha Isusova. Crkva je, dakle, svetom Pavlu ta stvarnost Isusova u kojoj je dano nama, meni, tebi, svima nama, sasvim posebno krsno poslanje, a onda vama redovničko poslanje, apostolat. Biti u crkvi, u hramu Isusovu, hram Duha Svetoga, iz kojega se neprestano pokreće, živi, ostvaruje ono što je njegovo djelo, Duha Svetoga, za izgradnju crkve. Počesto sam tužan kad primijetim da ima onih u crkvi koji žele živjeti neku nadarenost, sposobnost, dar Duha Svetoga za neke svoje potrebe, pa onda privatizira to što nazivamo karizma za sebe i najedanput potamni sve ono što jest početno možda djelo Duha Svetoga. Pa onda kad se radi o crkvi, vidimo točno kako oni koji možda nisu otvoreni za sve ono što crkva jest po dijelu Isusovu i snagom njegova Duha, pa sve ono što živi i ostvaruje se kao crkva negdje prolazi pokraj nas, mi smo zatvorili sebe u određenu privatnost, u određenu samostalnost svoje vrste. Pa onda nema nas možda ni na ovakvom, u ovakvom zajedništvu kao što je ovo današnje, u kojem mi, vi, karizme redovničke svjedočite da mi pripadamo Isusovoj crkvi, i to u sasvim konkretnoj mjesnoj crkvi, jer po vjeri Drugog Vatikanskog sabora jedna sveta katolička i apostolska crkva ostvaruje se u mjesnim crkvama. To znači, koliko voliš crkvu, ne vidi se po onome što ti pričaš, nego po onome kako ti živiš kao konkretan odnos prema onima koji su ti na putu tvome, na putu vjere, i u onoj mjesnoj crkvi u kojoj ti je Bog povjerio da sada ostvaruješ svoje poslanje.
želimo danas u ovom svetom slavlju moliti da nijedna karizma koju Duh Sveti budi u crkvi, u vjernicima, ne bude pretvorena u nešto što je njoj protivno, pa postaje ne dar ljubavi, nego negdje neka sebičnost koja iskorištava zapravo crkvu za neke svoje osobne potrebe. Neka nam Duh Sveti dadne svjetla i snage Isusove da uvijek njega kao svjetlo nosimo u svom srcu i da upravo on bude taj koji je naš temelj, temelj našega života, naše svakodnevice, našega poslanja, našega života. Da očitujemo čiji smo mi hram i tko je prisutan u nama po onome što nastojimo činiti i promičemo kao dobro, plemenitost, kao međusobno razumijevanje, povezanost i ljubav. Neka moli s nama i za nas Isusova majka, pa neka nam ga preda Isusa, ne u naše ruke, nego u naša srca, da mi možemo velikodušnim predanjem živjeti svoje poslanje, svoj poziv. Neka tako bude. Amen.